Dragi umirovljenici, poštovani gledatelji Libertas televizije, dobar dan i u ovoj našoj emisiji Zajedno. I drago mi je da mogu pozdraviti našeg današnjeg gosta, doktora Stjepana Đuričića, specijalistu infektologije i voditelja odjela infektologije u Dubrovačkoj općoj bolnici. Doktore Đuričiću, dobar dan, dobro nam došli. Odmah na početku hvala što ste ugrabili malo vremena za nas. Gospođo Olga, hvala vama na ovom ugodnom pozivu i pozdravljam sve vaše gledatelje. Nadam se da ćemo imati jedan lijep, ugodan, konstruktivan razgovor sa jednom dobrom i afirmativnom porukom, da nećemo prepast puno ljudi, ali možda ćemo im dati koju sugestiju kako da kroz ovo sve prođu nekako što sigurnije. Pa upravo to nam i jest cilj, jer kao što znate, ova emisija je namijenjena osobama starije životne dobi i uistinu nam je cilj im pomoći i djelovati preventivno, ali i pomoći kad dođe do neželjenih posljedica, tako da ko će nam to bolje reći, evo, što se ovog područja tiče od vas. Ali o temi naše emisije malo nakon uvoda urednice. Gripa je u Hrvatsku stigla ranije nego inače, ali neće biti ništa više nego prethodnih godina. Dio umirovljenika se već prijavio na listu čekanja. Pa cijepim se protiv gripe, ali još se nisam cijepila, pozvat će me doktorica, rekla je kad bude. Je li to svake godine radite? Svake godine. I do sad niste prebolili? Dokle nisam se cijepila, prebolivali smo. Ovo smo se cijepili za onu koronu. Ja i muž i sve smo, obavljamo sve što treba. Nisam još, ali ću se cijepi rado. Tek negdje, ja mislim, krajem 10. uzme i popise u ambulanti i onda će prijaviti pa ću se vakcinisati. A cijepim se ono, u koncem sezone. Je li se bojite nuspojava cijepiva? Ma što ćemo bojati? Nema se čega bojati. Obavezno. Svake godine? Svake godine. Jeste li kad imali neke nuspojave? Lakše. Dok se jedan dio građana svake godine cijepi protiv sezonske gripe, neki su zbog prethodno doživljenih nuspojava odlučili preskočiti cijepivo. Nisam nikad u životu imao gripu. I ne cijepim se i strah me ako se cijepim da će dobiti. Pa bojim se nuspojava zato što sam se cijepio protiv ovoga koronavirusa, imao sam nuspojave. Drugo cijepljenje sam imao nuspojave i sada mi se ne da više cijepiti. Ne, ja čajeve pijem i ja sam starinska žena i držim se strogo oni starinski, ništa ja. Nisam bila ni kod doktora od 74. Umirovljenici su jedna od najranjivijih skupina kada je riječ o sezonskoj gripi. Cijepljenje se ove godine očekuje početkom studenog. Hvala na prilogu i evo, doktore Đuričiću, nažalost svjedočimo svi da nam se korona ponovo vratila. Nije nam drago, ali bez obzira što nam je drago, što nam je manje drago, moramo toga biti svjesni, jel' tako? Pa evo, zadnjih tjedana smo bilježili statistički porast broja pozitivnih ljudi na testovima za koronu. Ovo sad što imamo su omikron podvarijante koje u biti ipak mogu kod određenog broja ljudi proizvesti ipak težu, umjereno do srednje težu kliničku sliku koja zahtjeva stacionar. Dijelom zato što se radi o bolesnicima treće životne dobi, i dijelom zato što se radi o bolesnicima koji imaju već kroničnih bolesti, niz kroničnih bolesti ili su u postupku liječenja malignih bolesti i tako. Dakle, jednih vulnerabilnih bolesnika koji zahtijevaju, koji ne mogu to proći kao ono što se reklo ranije, ah, taj omikron, on je prehladan, njega ćemo prohodati i tako. Zato smo morali se malo reorganizirati i sad opet smo sa tim COVID-om u igri. Eto. Slušajte, ja se prvo ne volim sjećati tih vremena, imam gorka iskustva, ali moramo biti svjesni, moramo stalno o tom govoriti, jer ako ne govorimo, onda ćemo se opustiti, što opet loše.
Meni je drago da smo o ovom progovorili ovaj put, ali bi isto tako rekla da ste nas i u ovoj našoj emisiji redovito pratili. Doktorica Betica je često bila naša Svaka. Gošća i govorila je o svemu onom što poduzimate i mogu vam reći da su ti savjeti u ono doba koje je bilo ružno, doba kad smo se svi skupa snalazili i nismo se mogli snaći baš tako lako, da su ti vaši savjeti, te naše emisije bile dragocjenost. Zato jesam odlučila ponovo o tom progovori, jer jednostavno sam u okruženju starijih ljudi koji sama pomisao na eventualni povratak na ono ih straši. Što znači, možemo li iščitati da to nije u takvoj formi, ali da je oprez sigurno potreban. Pa prije svega, kad ste spomenuli doktoricu Beticu, ona je jedan veliki profesionalni autoritet i ljudski i moralni, i sretni smo što je imamo, i nadam se, siguran sam da su njeni savjeti puno ljudi, puno ljudi je bilo mirnije nakon njenih savjeta i postupilo je onako logično, trezveno i znanstveno, prirodno, nakon što bi ona davala svoje mišljenje, svoje observacije. Nije u tolikoj mjeri izraženo, ali oprez nam uvijek mora biti na pameti. Ljudi koji su još prije 2 godine radili kalkulacije oko te korone, nakon tog lockdowna, a opet još uvijek tih velikih brojki hospitaliziranih, velikih bolnica pretvorenih tipa Dubrave u centar za liječenje COVID-a i tako, oni su već tad rekli, korona kao bolest neće nestati. Ona će ostati među nama u nekom od oblika. Mi smo sad svjedoci u biti toga. Svjedoci smo toga i kažem, imamo dvije vrste populacije, neke koje ćemo zbrinuti ambulantno sa blažim kliničkim slikama i imate ljude koji vam se uopće neće ni javiti jer će smatrati da imaju neku virozu, jeli, nastaviti raditi i boriti se za svoj posao po svaku cijenu jer takva su vremena. Ali, nažalost, imate ljude koje ćete morati staviti u stacionar, omogućiti im tretman medicinski koji uključuje i kisik i lijekove posebne za koronu i tako. Mogu li vas pitati, slijedi nam opet faze cijepljenja protiv korone? Vjerovatno će biti. To je po preporukama koje su sad, početkom ljeta, Zavod za javno zdravstvo Republike Hrvatske, postoje čitavi protokoli ljudi koji su se cijepili, kako da se i u kojim intervalima docijepljuju. Naš Zavod za javno zdravstvo županijski će vjerovatno još te smjernice predočiti na nekim svojim priopćenjima i organizirati docijepljivanja bilo preko zavoda, bilo preko službe primarne zdravstvene zaštite. Postoje cijeli protokoli za ljude koji su zdraviji i ljude koji... Zdravi pitanje danas, koji je zdrav. Ali recimo ljude ispod 50 godina koji nemaju neku kroničnu bolest i postoje protokoli za ljude koji su preko 60 godina i koji nose kronične bolesti, koji su imunokompromitirani, koji su u fazi liječenja malignih bolesti, bilo solidnih organa, bilo krvnog sustava, bilo da su transplantirani, ljudi koji imaju transplantirane organe. Dakle, posebne kategorije ljudi koje se de facto po tim napucima moraju procijepljivati. I to procijepljivanje prvo imamo primarno, onda imamo faze tih docijepljivanja. I vi uvijek u nekom vremenskom intervalu imate dodatno cjepivo. Sad su trenutno aktualna, pojavit će se i monovalentno, bivalentna cjepiva koje pokrivaju Wuhanski skoj i pod varijante Omikrona. Pa će one vjerovatno biti u igri, ali što je poanta? Poanta je da je strašno frustrirajuće kada kroz posao sretnete čovjeka, domaćeg pacijenta koji tu živi, koji je
primio jednu dozu cijepiva ili nijednu dozu cijepiva ili dvije vrste cijepiva bez jednog docjepljivanja, a onda vam sljedeći pacijent bude američki turist, puno mlađi i zdraviji, barem kako on kaže, koji do sad ima već 5 doza cijepiva, znači 2 osnovne i 3 docjepljivanja. To osjećate se nekako tužno i frustrirano. Znate, jer ovaj naš bi trebao imati tih barem 4 do 5, jer ima podlogu za to da bi trebalo. Ne daj Bože da dobije koronu, može dobiti teži klinički oblik iz kojeg se nažalost teško teško nekako oporaviti. Ali evo, tome vrijedite vi i ovakve emisije, jer sad ste ovim rekli dosta, slikovito na očitom primjeru, pa svima nam je za razmisliti. Evo kratki blok reklama, pa se mi vraćamo, dragi gledatelji, našem gostu. Evo, dragi gledatelji, vraćamo se našem gostu. Doktore Đuričiću, korona je tu, svjesni smo i trebamo biti svjesni, vi na to ukazujete, ali ono što sad je isto tako potencijalna opasnost, posebno za osobe starije životne dobi, to je gripa koja u ovo doba godine, na početku smo, ajmo reći, tog jesenskog, zimskog perioda, je uobičajena i normalna. Pa evo, ne bih voljela da prođe ova emisija, da nas ne upozorite, ne ukažete nam i na tu, taj problem koji nam je. Ja ću vas sad, problem. Gospođo Olga, zamoliti jednu stvar i pokušajte se toga sjetiti, a sjetit ćete se, pametna ste žena, uvijek kad pravite emisije ovakove vrste, u ovom vremenskom periodu, kalendaru, spomenite tu gripu. Ljudi je znaju olako shvatiti, međutim, sezona prije korone je imala tako brutalnu sezonu gripe da je to bilo nevjerovatno. Protiv gripe imamo cijepivo koje ljudi puno više vjeruju nego ova cijepiva za koronu, jer su starija, dugotrajnija su pravilna i tako. Znate kako su naši ljudi onako malo podozrivi prema svemu novome. Sezonsko cijepljenje protiv gripe je nešto što čovjek starije životne dobi koji uzima nekoliko lijekova ili za cukar ili za tlak ili liječi uspješno tumor ili ima trauma, mora računati na to. Dakle, to je nešto što je neizostavno. To je kao osobna higijena. Dakle, nešto što se podrazumijeva. Zašto? Teži klinički oblici gripe također se ponašaju kao jedna teška respiratorna bolest. Međutim, na nju može doći do sekundarne komplikacije, a to su vam pneumokokne infekcije. I onda krenete s gripom, pa dobijete pneumokoknu upalu pluća, pa od te pneumokokne upale pluća možete osim nje dobiti sepsu, prolaznu bakteremiju, upalu mozga ili moždanih ovojnica, dovesti sebe u teško kliničko stanje, u teški oblik bolesti. Na svu sreću, sezonsko cijepljenje protiv gripe postoji, pored toga što postoji sezonsko cijepljenje protiv gripe, postoji i cijepljenje protiv pneumokokne bolesti. I ta cijepiva također su na raspolaganju Zavoda za javno zdravstvo i ovim bih apelirao našim građanima, sugrađanima starije dobi da se interesiraju i bez ikakvog straha prime ta cijepiva koja će ih štititi, a ne primaju se čak ni sezonski, primaju se u intervalu između 3 do 5 godina. Dakle, imamo 3 skalina. Jedan skalin koji nam se još mota oko nogu nam je korona i razine docjepljivanja. Drugi skalin je sezonski skalin gripa. Kada gripe nije bilo? Gripe nije bilo kad smo radi korone svi bili s maskama, pa je aerosolni prenos transfera gripe bio prekinut. I onda smo imali fantastične statistike kao nema gripe, jeli? Međutim, mi smo se promijenili. Mi sad ne nosimo, maske po ulici, po butigama, po svima, a onda smo nosili, jeli?
I ovo za pneumokoka bih zaista još napomenuo da se ne ustručavaju toga, jer jednostavno na taj način najbolje štite sebe. Skoro isto kao što vjeruju u onu da se ne uvrijede, šaku ljekova koje svaki dan piju, tako neka počnu vjerovati u ovo što sam rekao. To je zaštita koja je može omogućiti kvalitetniji život i duži život. Oporavak od ovih bolesti koje sam spomenuo u starijoj dobi može biti toliko težak i spor da kompletno naruši kvalitetu života, a ne samo da dovede do smrtnog slučaja. Rijetko se tko u trećoj životnoj dobi nakon 8 dana gripe digne i ide svojim poslima, je li u baštinu, u butigu, s prijateljima na kavu i to, rijetko. To treba još proći vrijeme da se čovjek oporavi. Stari bi rekli, doktori, rekonvalescentni period. Evo, malo ste i mene prestrašili, ali to je dobro upozorenje, naime poruka, i ja sam sigurna da će pomoći mnogima, onim koji su još razmišljali da ili ne. Znači, nema dvojbe, treba to napraviti. Ja zaista ne vjerujem da sam vas prestrašio, vi ste neustrašili. Nije baš. Ali je to dobar, to je pozitivan, pa bitno je, bitno je zazvati pažnju, znate, percepciju, pažnju, i onda će ljudi koji razmišljaju normalno ipak o nečem o čem možda nisu razmišljali jer su im druge preokupacije, malo se više oko toga uhvatiti. Evo, to je moja poraka. Malo će im više to biti tu negdje da o tome razmisle i u datom momentu sebi naprave nešto dobro, korisno za sebe, za svoju obitelj, za svoju djecu, za svoje unuke. Jer ne zaboravimo, takva je tradicija kod nas, još uvijek su po 3 generacije, a neko ima i prababu u kući, znate, tako da mlađi moraju štititi starije. A stariji se moraju štititi na način da imaju, osim tih lijekova koje propisuje moderna medicina, i cjepiva koja im daje zaštitu protiv tijela. Evo, govorili smo o koroni, govorili smo o gripi, i ono, sad jedna treća tema o kojoj želim s vama progovoriti, činjenica je da umirovljenici putuju i da vrlo često nisu svjesni opasnosti koja ih na tim putovanjima čeka. Znam da vi imate iskustva, da nakon takvih putovanja uvijek, skoro pa uvijek, netko završi kod vas. Pa možete li ukratko upozoriti nas kad putujemo, čega se trebamo čuvati i što su te opasnosti koje vrebaju, a kojih uopće vjerojatno nismo ni svjesni? Prije svega, nemamo dugo puno vremena. Prije svega mi je puno, jako mi je drago da ste spomenuli kategoriju ljudi starijih koji još imaju lana i force da putuju. Ja se nadam, ako doživim mirovinu, da ću ja biti putovati u toj kategoriji ljudi koja će moći imati force da putuje i biti u snazi, jeli, da putuje zajedno sa svojim vršnjacima i tako. Dakle, jako je jednostavno. Kao na svako drugo putovanje, čovjek se treba pripremiti. Danas to nije toliko komplicirano. Jako su informacije dostupne preko interneta, preko medija, preko... Ako je u nekom prekrasnom dijelu u koji se ide da bi se vidjele prirodne ljepote, jezera, problem sa nekakvom vodom, hranom, domaćeg podrijetla, onda se ide na prehranu koja je termički dobro obrađena ili na napitke koji su flaširani, dakle, koji su kontrolirani, dakle, nastali su u kontroliranim uvjetima. To je prvo i osnovno. Kod tih izleta uvijek treba nekako znati ocijeniti i tu neku svoju kondicijsku spremu, pa bez obzira što je možda još ostalo do vrha nekih 300 metara ako planinarimo, a nešto nas baš tu sad malo preskače i steže, pa lijepo je sjest na kamen, uzet mobitel, jer više niko i ne nosi fotoaparate, možda baš
ljudi treće dobi vole fotoaparate nositi, pa malo više slikat taj vrh nego rizikat da dođe se do vrha sa infarktom, recimo. Ali uglavnom ta voda, to znamo od ljudi koji putuju, voda zna biti dosta nezgodna. Voda zna biti problem, je. Voda zna biti problematična jer ti vodocrpilišta vjerovatno nemaju sve one regulativne norme ili imaju propuste, koje kod nas kao dijelu jedne zapadne Europe ipak davno se nešto tako nije dogodilo. A inače vam je fenomen probavnog sustava što idete južnije, to su veće šanse da na hranu na koju domicilno stanovništvo ne bi uopće odreagiralo, čovjek sa sjevera odreagira. Tako će recimo Skandinavci kod nas imati problema s našom hranom na koju mi nećemo imati problema. A mi ako odemo recimo na malo južnije, sjever Afrike ili tako nešto još južnije, onda se zna dogoditi da od hrane ljudi imaju problema. Na svu sreću to zna kratko proći, ali jako nezgodno ako ste nešto lijepo pošli viđati i slikavati se i tamo da imate problema da svako 5 minuta trčite u WC. Ružno je. Da, da, to je... Iscrpi čovjek. Da, to je upravo situacija, imamo je sa Makedonijom, njihova voda je kao pitka, međutim, da. Većini naših ljudi koji tamo dođu zasmeta, pa ja znam, evo, prijatelje, upozori, vodite računa, kupite vodu, ne pijte, bez obzira što piše, voda iz one špine je za piće. Neka kupe i ajvaru u onim limenkama njihovim, staklenkama njihovim i vodu, fino flaširano ili vino, i to je prekrasno. Prekrasan suvenir koji kad se dođe doma, se lijepo s prijateljima i puštanjem tih slika s putovanja, jako lijepo može iskoristiti. I to je bolje nego da završimo kod vas, da a kod nas, morate davati. Kod nas i da završite, mi ćemo se potruditi da vam maksimalno pomognemo i olakšamo te momente provođenja kod nas. Jer, gledajte, ja uvijek kažem svim svojim kolegama i sestrama i tehničarima, pogotovo kad su stranci, stranci znaju biti malo nervozni, problematični. E, ali nije on došao da gleda mene u Dubrovniku. On došao da vidi renesansu. On je čovjek iz Amerike kojem počinje, ne znam, kod nas ljudi žive u zgradama u koje one smatraju najstarijim zgradama na kontinentu Amerike. Dakle, oni nemaju renesansu. Prema tome, ako im se dogodi, kojim slučajem da finu u bolnici, naravno da neće baš biti oduševljeni, jeli? Pa zato treba uvijek neke pacijence da... Ali s vašim odjelom će sigurno biti zadovoljni. Ja bi s ovim završila emisiju jer smo došli do kraja, nećete vjerovati. Vi imate nam još puno toga reći pa ćemo mi ponoviti ovo. Da vidimo reakcije ove emisije. Ja se zahvaljujem gospođu Olga na ovom pozivu i hvala vam puno što ste mi evo pružili tu mogućnost da našim dragim sugrađanima predočim jedan aspekt događanja aktualnog i nekog u budućnosti, što bi trebalo sve poduzeti i da im zaželim sreću na tim putovanjima uz malu dozvednu opreza. Jeli? Hvala vam puno. Hvala vama još jedan put. Hvala. Dragi umirovljenici, poštovani gledatelji, a što nakon ovoga reći? Ništa. Uživajte, provodite se, ali vodite računa i zaštitite svoje zdravlje. Hvala vam lijepa, gledajte naše emisije i ostanimo zajedno.